Hercegovinske Bosne za središnju Bosnu, inače iz Viteza. Dobar vam večer. Dobar večer. Dobrodošli u emisiju Slikom na sliku. Kažite mi kada ste i kako izašli iz Viteza? Pa ima više načina kako je moguće izići iz Viteza. Da. Kada imaju neke ovako važne sjednice kao što je zastupničko vijeće sad 8. u Livnu ili inače tako nešto slično, onda je moguće izići uz pomoć UNPROFOR-a. Ali to treba daleko prije najaviti kako bi UNPROFOR izišao u susret. Ima i drugih načina kako se iz Viteza može izići. Nećemo sada javno reći, naravno. Da. Kažite mi, koliko ima ljudi sada u Vitezu i kakva je situacija tamo? Koliko ljudi ima? Pa ima 10.000 Hrvata sada u Vitezu. Da, kada uzmemo prognane, možda i 15.000. Kakva je situacija? Ratna situacija, totalno obrambena situacija. Sve je posvećeno obrani. Kad dođete u Vitez, vi bi se začudili da nijedna prodavnica ne radi, jer se nema vremena trgovati, a nema se ni čime trgovati, iskreno da kažem. Ne radi ni jedan kafić, ne radi ni jedna kavana. Ne možete vidjeti ljude da šetaju, jer svaki moment možete očekivati neku minobacačku granatu. Vidite uglavnom vojsku koja užurbano se kreće na ovu ili na onu stranu. Inače, što se tiče samog Viteza, mogu vam reći da, nećemo reći sad o Vitezu, ne cijele Lašanske doline. Koliko je bilo u Lašanskoj dolini ljudi? 70-80 tisuća? Čujte, tako negdje, 70-80 tisuća, jer ima veliki broj prognanika. Mislim da smo stvarno u obrani ovih prostora napravili čudo. Kad se uzme da je Zenica odmah tu preko puta i da sada zajedno sa programnim izbjeglicama ima 200.000 muslimana u Zenici i da su brojčano muslimani stvarno vrlo, vrlo jaki, a sada zadnje vrijeme su i naoružani dobro, imaju dosta i streljiva i tako dalje. Mi smo ipak se do sada obranili, obranit ćemo se i dalje. Međutim, to možemo zahvaliti jednoj velikoj jedinstvenosti ovih općina u ovoj Lašanskoj dolini. Možemo zahvaliti i tome što smo na vrijeme organizirali i civilnu vlast kako treba. I civilnu vlast o kojoj se vrlo malo govori, jer se samo govori o ratu i o vojci i tako dalje. Ali tu civilnu vlast smo organizirali najprije kroz kancelariju do predsjednika HVO-a, Hrvatske zajednice Herceg Bosna, pa sada kroz ovo koordinacijsko tijelo koje svaki tjedan okuplja predsjednike HVO-a, okuplja, ako je potrebno, i predsjednike HVO-a i članove kancelarije i zapovjednike brigada, ako treba bilo što da se riješi, posebno treba nešto da se riješi preventivno, da ne bude neki ekces, neki afira i tako. Kako se opskrbljuje Vitez? Kako to ide? Ima li problema sa hranom, namirnicama? Vitez ima problema sa namirnicama i mogu vam reći da u cijeloj Bosni i Hercegovini, a normalno u Lašanskoj dolini, ne mogu da baš kažem da je prava glad, ali je, što se tiče toga, imamo veliki problema. Međutim, obzirom na to jedinstvo i na pomaganje općina međusobno, obzirom su mi napravili da je ta cijela Lašanska dolina kao jedna općina, kao jedna mala, jedna mini Hrvatska republika Herceg Bosna, jel u malom, onda to dopunjavanje međusobno nam je jako puno pomoglo. Normalno, osnovni izvor namirnica tih hrane je UNHCR. UNHCR koji ima brigu o prognanicima, prognanika je jako puno, ima negdje oko 30.000 prognanika. Onda imamo nešto ostataka od ljetine koju smo pokupili. Organizirano smo sadili, imamo mnogo krompira, recimo, dobar je bio taj. I tako, snalazimo se kako najbolje znamo i umijemo po tom pitanju. Poznato vam je da je bio i ovaj konvoj Bijeli put, a organiziraju se i još neki drugi konvoj, tako da ćemo to pitanje riješiti. Idemo sad malo na politiku. U Sarajevu se 6. ovoga mjeseca, dakle u nedjelju, održava Sabor Hrvata Bosne i Hercegovine koji organizira koordinacijski odbor Hrvata iz Sarajeva. Hoćete li vi ići tamo? Jeste li pozvani?
Ja nisam pozvan tamo i ja ne znam tko će ići iz Hrvatske Republike Herceg Bosne, ali u svakom slučaju bi bilo potrebno da netko tamo ide i da izloži naše stavove da. O svim mogućim političkim pitanjima. Sada je to nekako postalo moderno. Vidite, bio je sabor Hrvata Središnje Bosne ovdje u Zagrebu, koji mi smatramo da je nelegalan. Jer takvih sabora kao što je bio u Zagrebu, moglo bi se organizirati stotinjak u svakom gradu Hrvatske. Mi imamo i prognanika i pobjeglih, koje smatramo dezertirima. Da, iako ja mislim, ako da. Se slažete, ako mogu reći, da ljudi imaju pravo artikulirati svoje interese. Imaju. U svakom slučaju imaju pravo. Međutim, znate šta je? Ako ima, malo prije smo rekli, 70-80 tisuća Hrvata samo u Središnjoj Bosni, ne u Središnjoj Bosni, nego u Lašmanskoj dolini, koji se bore za svoju opstojnost, a onda mislim da su oni najmjerodavniji da preko svojih predstavnika donose neke političke odluke. A bilo je nešto govora u tisku o licemjeru, a ako su pojedini čelnici koji su trebali ostati sa tim narodom pobjegli u onom momentu kada su tom narodu bili najpotrebniji, a onda su otišli na sigurno, recimo konkretno u Zagreb, pa se čak tu bave i nekim biznisom, jeli? I sve im to nije dosta. U prvom redu što žive na sigurno, što ne rade po cijeli dan kao što mi radimo, koji smo od početka stali ispred da. Ovoga naroda, jeli? E sad bi oni htjeli još i da donose političke odluke ispred ovoga naroda koji su tamo ostavili. Meni se naježila kosa kada sam vidio da. Tamo u prvim redovima ljude sa kojima sam na samom početku bio na onim tribinama 90. godine, jeli? A koji su, kad su osjetili da je malo opasno, jednostavno napustili. Daleko je veći grijeh kad oni napuste prostore, jeli? Slobodno mogu da kažem kad dezertiraju, nego neki običan čovjek koji nije stao ispred naroda. Oni su zadnji trebali napustiti. Da, međutim, vidite, 8. se održava u Livnu također sabor zastupničkog vijeća, ali proširen. I ti će ljudi također biti tamo, ako sam ja dobro shvatio te pozive. Kako to onda tumačite? Neka dođu na taj sabor i neka čuju sve šta ćemo im reći na tom saboru. Uh-huh. Biću ja na tom saboru. Ako... To se sprema neka platforma da se kaže svakome što ga ide ili kako? Čujte, znate šta je, mi jednu platformu smo zacrtali kroz niz sastanaka, a ti sastanci su na tim sastancima su bili predsjednici HDZ-a, predsjednici HVO-a, zastupnici u Skupštini Bosne i Hercegovine, i to u prvom redu smatram legalnim zastupnicima, one koji su ispred vijeća općina, a ovi koji ispred vijeća građana, mogu slobodno da kažem da su to zastupnici iz šešira. To bi mogao da objasnim na svom vlastitom primjeru. Znate, tako da oni nisu u zastupničkom domu, zastupničkom domu ovom o kojem ste malo prije govorili. No dobro, evo, hvala vam na ovom razgovoru. Ja ću još, ne znam po koji put ovaj tjedan ponoviti, mislim da je to treći put da to kažem, da mi se čini da bi bilo dobro da zaista Hrvati iz Bosne i Hercegovine uz pomoć Hrvatske države svi u svim prostorima Bosne i Hercegovine nađu nekakav svoj zajednički jezik i da počnu surađivati i da zaista se postigne to da se zaštiti svaki Hrvat u svakom dijelu Bosne i Hercegovine. U svakom slučaju da o tom treba voditi računa. Međutim, mi kada smo donosili deklaracije, o tom smo u prvom redu vodili računa. Da. Vama je poznata ona deklaracija iz Livna, poznata u sastanci u Širokom Brijegu, gdje su bili svi predstavnici hrvatskog naroda. Tamo smo zacrtali jednu politiku. I rekli smo da hrvatski narod u Bosni i Hercegovini mora i želi da ima jedan prostor koji će biti u Bosni i Hercegovini, kao što smo formirali Hrvatsku Republiku Herceg Bosnu. Normalna stvar u Uniji Bosni i Hercegovini. Da. I onda smo rekli da svi oni Hrvati koji su izvan toga prostora, da moraju na osnovu reciprociteta imati ista prava kao i muslimani i Srbi koji ostanu u ovom našem prostoru. Mislim da je to velika odluka koju smo mi donijeli. Hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, posebno mi koji neće više biti u nekom podređenom, u nekom položaju da bude neki drugi narod. A to može ostvariti samo ako bude imao svoj prostor unutar Bosne i Hercegovine, kao što to želimo i muslimanima i Srbima.
Jer ako bi imali taj svoj prostor, onda taj reciprocitet bi tek onda mogao doći do izražaja. Da. Prema tome, mi sigurno nikakav zaokret u politici nećemo imati, iako su na ovom sad saboru u Zagrebu traži da se napravi nekakav zaokret u politici. Kakav je to zaokret? Valjda da idemo da se na politiku, da se na neki način podložimo, da budemo u nekom podaničkom položaju. To u nijekom slučaju nećemo dozvoliti. Dobro, gospodine Valente, hvala vam na ovim vašim razmišljanjima. Ja dakle još jedan put ću ponoviti da bi bilo dobro da se Hrvati iz Bosne i Hercegovine dogovore i nađu zajednički jezik. Hvala vam. Hvala i vama.